Informatičke i komunikacijske tvrtke u Hrvatskoj ove godine većinom ne planiraju smanjivanje broja zaposlenih, a dobar dio planira nova zapošljavanja. Pokazuju rezultati ankete Visoke škole za primijenjeno računarstvo predstavljeni na konferenciji ICT zanimanja i digitalne kompetencije u ICT sektoru u organizaciji Hrvatske udruge poslodavaca. Prema rezultatima ankete provedene među 450 informatičkih tvrtki, njih 95,4% ove godine ne planira smanjenje broja zaposlenih informatičara, a 56% će primati nove zaposlenike, što je 6% bodova više nego prošle godine. Na konferenciji je rečeno i kako će informatička pismenost i stručnost imati sve veću težinu na tržištu rada. Procjena je Europske komisije da će do 2015. godine u 90% natječaja i oglasa za zapošljavanje kao jedan od uvjeta biti istaknute informatičke kompetencije. Na milijun stanovnika manje od 100 diplomiranih računaraca, a tek ih je 1,5% u odnosu na sve diplomirane u Hrvatskoj.